Dobroveče, dragi moji YouTube followeri. Ja ću sada govoriti o pominjanju na proskomidiji. Znači, pominjemo žive, pominjemo mrtve. Veoma je bitno da se mi sjetimo njih. Sjetime se, Gospode, u carstvu svome. To je rekao razbojnik na krstu koji se zvao Dismas. I on je zamolio samog Gospoda, svoga sastradalnika, da se pomoli za njega i da se sjeti njega u carstvu tvome, znači u carstvu njegovom. Mi vjerujemo u jednog jedinog Boga, koji je u Presvetoj Trojici, Bog Otac, Bog Sin i Bog Sveti Duh. I kad dajemo imena za zdravlje, mi se molimo za njihovo zdravlje, za njihovo spasenje, za njihovo pokajanje i za njihovo obraćenje. Znači, molimo se za sve one koji se sjećamo, znači za krštene i za nekrštene i za sve ljude, jer Bog nije Hitler, Bog neće segregaciju, Bog neće da se ljudi razdvajaju i nismo mi oni koji treba da sudimo. Također se molimo i za mrtve. Zašto se molimo za mrtve? Zato što je Gospod istina, put i život i kod Boga nema mrtvih. Kod Boga su svi živi. Znači, molitva za žive i molitva za mrtve su veoma bitne iz tog razloga što na svetoj proskomidiji, a proskomidija predstavlja rođenje samog Gospoda, Isusa, spasitelja našeg Isusa Hrista, sveštenik vadi čestice, znači vadi za agnc, znači agnc je jagnje Gospodnje, Gospod i spasitelj naš, također sa desne strane Presvetu Bogorodicu, 9 angelskih činova i žive i upokojene. Znači, kod Gospoda svi su živi. Kada se molimo za upokojene, mi ih volimo, mi ih se sjećamo i mi ih spominjemo u Carstvu Božje. Znači, link, odnosno konekcija između proskomidije, odnosno pripreme i Carstva Božjeg postoji. Znači, nema liturgije bez proskomidije, pogotovo u bizantijskom obredu. Proskomidije u liturgijama starim svetog apostola i evanđelista Marka, kao i u liturgiji svetog Jakova, brata Gospodnjeg, oni se vrše u vremenu kada bi se po pravilu trebala pjevati heruvika, odnosno heruvimska pjesma. Znači, tada se sveštenik moli za sve, čak se moli za životinje, pomolimo se za životinje, pomolimo se i za ljude. Mnogi koji su prvi put bili na liturgiji svetog Jakova, brata Gospodnjeg, i svetog Marka, oni su sa čudom gledali kako to se sveštenik moli za životinje. Pa ima u Trebniku i u prevodima Ave Justina i profesora Čarnića molitva za bolesne životinje, za čak i osvećenje štala i tako dalje, za osvećenje pčela i polja i tako dalje, jer sve to Gospod dao prvim ljudima, Adamu i Evi, da koriste. Znači, ne da zloupotrebljavaju. Mi ne smijemo ubijati životinje iz hira, ali svakako da za hranu. Znači, Gospod nam je dao da razumno gospodarimo ovom planetom. Mi životinje ne pominjemo na proskomidiji, ali pominjemo ljude i molimo se za njih. Znači, to je onaj link kada kažu, recimo, slava im. To su govorili i u komunističkoj partiji, znači nisu vjerovali u dušu, ali su govorili slava im, ali također su vjerovali da dok je nas, živjet će i taj drug, odnosno drugarica, taj naš prijatelj, a mi kao hrišćani vjerujemo da će oni živjeti u Carstvu Nebeskom. Mi ne smijemo osuđivati nikoga. Znači, bilo je jedno pitanje od jednog mog druga, da li se trebaju na proskomidiji pominjati oni ljudi koji nemaju crkveno opijelo. Da. Prvo, opijelo je bitno, ali forma, sama forma ga neće spasti. Znači, ako neko nije imao opijelo, već on će biti u paklu. Mi u to ne vjerujemo. Mi vjerujemo da Bog nije Hitler. Mi vjerujemo da je Bog ljubav. Mi vjerujemo da Bog neće suditi našim mjerilima.
Kada bi Bog sudio kao ljude, kao što ljudi sude, onda bi on spržio čitavu planetu. Znači, Bog ima svoje mjere, a njegova najveća mjera je ljubav. Zato, draga braćo i sestre, prije svake liturgije dajte svešteniku imena za zdravlje i za sve one vaše prijatelje koji su zdravi, koji su bolesni, koji imaju potrebu i za sve one koje vi želite i za sve upokojene, za pravoslavne, za inoslavne, za muslimane, za sike, za budiste, za sve vaše prijatelje. I sveštenik ih treba pomenuti na proskomidiji. Neka vas Gospod blagoslovi u ime Oca i Sine Svetoga Duha, svagda, sada, uvijek i kroz sve vjekove. Amin.